Slušate Glas Hrvatske. Emisiju Ovdje Hrvatska, a tko je tamo? To je tvoja zemlja, naravno Vice Vukov, uvijek s nama. A ta je zemlja bila i domovina nedavno preminulog jezikoslovca, enciklopedista, erudita, prevoditelja, umjetnika riječi Tomislava Ladana, koga i vi u svijetu dobro pamtite jer je često bio s vama na vaš poziv kao jezikoslovac i Hrvat koji je gradio i čuvao riznicu hrvatskoga jezika. Iz toga poslušajmo još jednom u našem i vašem čarobnjaku riječi. O Tomislavu Ladanu, novinarka Hrvatskog radija Karolina Lisak-Vidović. S koje god da se strane dirne u riječ ili u sklop riječi, događa se nešto neočekivano. Svaki dublji zahvat u narav riječi odlači u beskraj, govorio je poliglot i erudit Tomislav Ladan. Riječi su zapravo uspavane ljepotice kad su napisane. Ali čim počne se odmah misliti, one se probude. Tajna je cijela u tome razviti interes od čega se sastoje riječi, kako su nastale riječi, što znače i što sve mogu značiti. Odlaskom takvog ustrajnog i zanesenog istraživača jezika, ujedno znanstvenika i umjetnika riječi, hrvatska kultura i znanost bez pretjerivanja trpi nenadoknadiv gubitak. Na Krležin poziv 61. dolazi Ladan u Leksikografski zavod gdje je od 2001. bio glavni ravnatelj. Napisao je stotine enciklopedijskih jedinica s područja kroatistike, opće etimologije, skandinavistike te engleske i njemačke književnosti, govori ravnatelj Leksikografskog zavoda Vlaho Bogiš. Gotovo nitko u hrvatskoj kulturi u toj velikoj tradiciji nije napravio toliko opsežno, bogato, raznovrsno i upućeno leksikografsko djelo. Bio je i urednikom osmojezičnog enciklopedijskog rječnika, kojeg danas struka drži njegovim kapitalnim djelom, akademik August Kovačec. Ono čime je sebi podigao trajan spomenik, po mome mišljenju, to je njegov osmojezični rječnik, kojemu nema premca u svjetskoj leksiografiji. Izniman dio Ladanova rada zauzimaju prijevodi iz grčkog, latinskog, engleskog, njemačkog, švedskog, norveškog i danskog. Među njima ističu se prijevodi dijelova Biblije, glavna Aristotelova dijela te Augustinova Država Božja. Napisao je roman Bosanski grb, kojemu je zapravo glavni junak hrvatski jezik. A Ladanovi jezikoslovni radovi veoma su utjecajni. Tu je golema poligrafija riječi, koja se smatra plodom cjelokupnog njegovog književnog prevoditeljskog i leksikografskog rada na našem jeziku. Opčinjavao nas je enciklopedijskim znanjem, analitičkom strašću, aforističkom oštroumnošću i ludičkom zaigranošću. Riječi i jezik nije tumačio na konvencionalan način, nego originalno, iskričavo i duhovito, s puno priča i anegdota. Tako je golemo jezično blago učinio zanimljivim širokom krugu čitatelja. Vlaho Bogišić. Mnogo je značio mnogim običnim ljudima baveći se riječima, ali prije svega je svojim životnim djelom
tom svojim razumijevanjem jezika i književnosti bio ono što razumijemo kao da kažemo hrvatski pisac. Hrvatska znanost i kultura teško će nadoknaditi takav gubitak.